Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zoom Zagreb. Evo kojim ćemo se temama baviti danas. Stranačka, rođačka, zavičajna, zapošljavanja, odnosno uhljebljivanja svakodnevna su pojava. Tko bi ih i kako mogao spriječiti? Gradski javni prijevoznik Zet tijekom trajanja adventa svaki vikend vozi besplatno. Prije svega pregled vijesti. Pregovori sa sindikatima javnih službi o 6%-tnom povećanju osnovice plaća propali su sinoć jer isti nisu htjeli odustati od tužbi za već postojeći dug za ovu godinu. No izgleda malo mekši sindikati državnih službi svoje su pregovore započeli jutros. I oni će tvrde inzistirati na 6%-tnom povećanju osnovice, a hoće li popustiti oko spomenutih tužbi još se ne zna. Čelnik sindikata državnih službenika Boris Pleša izjavio je da će u svjetlu spomenutih jučerašnjih događaja vidjeti što vlada nudi, dok prvi sindikalni policajac Dubravko Jagić pomirljivo izjavljuje da im je prihvatljivo povećanje osnovice 1. travnja te 1. studenog sljedeće godine. No, prema neslužbenim informacijama, već ove godine, dakle do kraja prosinca, mogle bi biti isplaćene božićnice svima, dakle za 250.000 zaposlenih u javnim i državnim službama. Studenti i profesori Filozofskog fakulteta održali su prosvjednu povorku od svog fakulteta do rektorata sveučilišta ispred kojeg su održali preskonferenciju. Među ostalim traže priznanje 4 novoizabranih predstavnika tog fakulteta u Senat sveučilišta, kao i novoizabranog vršitelja dužnosti dekana Nevena Budaka. Prema tvrdnjama prosvjednika na sjednici Senata koja se tada održavala, rektora Borasa nije bilo. Novi plenum studenata održat će se danas u 20 sati na Filozofskom. Postupi li Senat danas drugačije, to će ugroziti pravila demokratskog upravljanja sveučilištem u Zagrebu i znači će nepotrebno produžavanje vrlo štetne krize upravljanja na Filozofskom fakultetu. Upravljajući Filozofskim fakultetom i Senata, rektor Damir Boras očito pokušava provesti različite partikularne interese klijentelistički umreženih pojedinaca koji trenutačno drže u rukama sveučilište u Zagrebu. Hrvatski savez slijepih 70. je rođendan proslavio u Vidri, jedinom kazalištu prilagođenom osobama s invaliditetom. Imaju sjedala na brajici, prilagođen ulazi i vibra trake, no za rođendan nisu dobili jedinu stvar koja im fali, audiodeskripciju, odnosno sobu za prevođenje i potrebnu opremu. Više od toga ih brine kako će savez sljedeće godine preživljavati, jer kažu bijeli štap je postao prosječki štap. Prvo ih se tvrde riješila Milanka Opačić, prebacivši ih u Zakladu za razvoj civilnog društva, koja je tvrde postala predmet ideološkog prepiranja. Kresat će se, kažu, novac brojnim udrugama, no oni nisu neka i bilo koja, već savez s više od 6200 slijepih. Udruge koje obavljaju posao države i brinu o ranjivim skupinama, ne mogu biti tretirane u civilnom društvu kao sve druge osobe, kao sve druge udruge, recimo udruge Dobre kapljice ili ne znam šta. Dakle, one moraju imati sustavnu potporu jer je država dio svoje odgovornosti i dio svog posla prebacila na te udruge. I Djed Mraz konkurenciju ima u liku i dijelu Milana Bandića koji po dobrom starom običaju povodom božićnih i novogodišnjih blagdana obilazi gradske domove za starije i nemoćne, te prigodno daruje oko 3.500 korisnika. Riječ je o malom znaku pažnje koje ih jako veseli, a u vrećicama se našla čaša termosica, kava, keksi, čaj. Prvi se na listi obilaska našao dom Maksimir koji će pod bor dobiti još jedan, ali vrijedan poklon. A i gradonačelnik je razveselio sve obećanjem da se cijene neće dizati, no standard neće padati. Mi se nadamo da će do Božića biti otvoren odjel za Alzheimer koji ćemo onda odmah početkom godine početi popunjavati. Evo, ako ima zainteresiranih koji imaju oboljelog od Alzheimerove bolesti, može nam se obratiti jer će 10 novih kreveta čeka oboljele od Alzheimera. Mi smo negdje dizali cijenu neznatno prije 3 godine.
Mogu vam reći da naredne tri godine nećemo dizati cijenu. Aplauz, molim za ovo. To je najvažnije. To je najvažnije. Uz zdravlje to je najvažnije. Znači da se ne dižu cijene. Na blagdan Svete Lucije tradicionalno se danas sije božićna pšenica. Počela je i prigodna prodaja božićnih jela, smreka, dekoracija blagdanskih aranžmana u vrtnim centrima Zrinjevca. Ponuda je tvrde veća i raznolikija nego lani, a nudi se i više od 100 različitih aranžmana. Kakvih i po kojim cijenama možete provjeriti u Remetinačkoj, rasadnicima Markuševec i Jankomir kao i Importane centru. I još vrijeme sutra. Očekuje nas oblačno vrijeme uz pokoj i prodor sunca. U nižim dijelovima grada magla i niski oblaci koji se u rano jutro mjestimice mogu i dulje zadržati. Vjetar slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od -4 do -2, najviša dnevna između 3 i 5 stupnjeva Celzijevih. O zapošljavanjima preko veze, uhljebljivanjima ili kako se sve već ne zove, ponovno razgovaramo, vjerojatno već treći put u barem posljednja 3 tjedna, nakon uvodnog priloga. Pero Josipović, povjerenik za etiku HEP, operator distribucijskog sustava, član predsjedništva HNS-a Zagrebačke županije. Gotovo 3,5 minute od 4, koliko mu je dopušteno, čitao je Mostovac Maro Kristić imena i prezimena stranačkih mahom HNS-ovih kadrova zaposlenih, odnosno uhljebljenih u državna poduzeća. Radovan Cvek, HSU, član središnjeg odbora stranke, član upravo Plinakra. Da se strpe. Marija Čačić, supruga Radimira Čačića, članica... Zadnji put neko nabraja ovako ljude je Goebbels. Su fašisti. Šta ćemo mi napraviti? Da ćemo vijat ljude po ulici? Ako je neko Srbin, ako je neko pripadnik neke stranke, ili ćemo poštivati hrvatski ustav i da svi imaju jednaka prava? Ili ćemo koristiti kriterije da čovjek koji nabraja ovakav spisak, da se treba ganjati ljude po ulici, jer nikad to nisam radio ni HDZ-u, ni SDP-u, ni bilo kojoj drugoj političkoj opciji. Goebbelsovski ili ne, reakcija Vrdoljaka dovoljno govori sama za sebe. Teško se naime sjetiti neke slične kada su u pitanju svakodnevne nepravde kojima smo izloženi. Kristićev popis direktna je reakcija na pokušaj zapošljavanja u HEP-u navodnog nećaka predsjednika uprave na uštrb hrvatskog branitelja sa zakonskim pravom prvenstva. U međuvremenu se doznaje da nečak zapravo nije nečak, zapravo nije nitko predsjednik uprave, nego neka nepoznata osoba koja je trebao posao, preko reda, mimo pravila. Zapošljavanja preko veze uobičajena su pojava na ovim prostorima i to odavno. Kada je točno počela potreba da se preko poznatih zaposle nekog svog, nemoguće je odrediti. Sjećanja sežu u daleku prošlost i odnose se na valjda sve vlasti koje su vladale Hrvatskom. Partijske, stranačke, uvijek zavičajne, rođački, pa čak i nacionalni. Ključevi su koji otvaraju vrata državne uprave i lokalne samouprave, a čelne i manje čelne pozicije u javnim poduzećima izrazito su poželjne i za njih su stranke spremne na sve moguće dogovore i kompromise. Toliko je to sve ukorijenjeno da su javne tajne koja su poduzeća čija, pa je tako HEP godinama na glasu kao HNS-ov, APIS na primjer SDP-ov, a Croatia osiguranje zbrinjava HSLS-ove kadrove. Nabrajanje pojedinačnih primjera trajalo bi u nedogled. Prisjetimo se samo posljednjih afera Kum, gdje su glavni akteri dežurni moralisti Mostovci, točnije kum Bože Petrova, kojeg je bez potrebne kvalifikacije trebalo uhljebiti u Hrvatske vode i za to promijeniti dokumente tvrtke. Posljednjih dana internetoma i šire kolaju i popisi navodnih obiteljskih uhljeba HDZ-ova gradonačelnika Velike Gorice ili pak onaj o zapošljavanjima u Zagrebačkom holdingu. Aktualna je i priča o svojevrsnoj podjeli plijena 54 javnih tvrtki između HDZ-a i Mosta, jer tamo su trenutno mahom SDP-ovci i HNS-ovci, zaostali još od vremena Milanovićeve vlade. Pa bi ih se trebalo maknuti na njihova mjesta, dovesti svoje, na 6 mjeseci nakon kojih bi trebali biti raspisani javni natječaji. Navodno je ključ dogovora 4:1 za HDZ, dakle 4 HDZ-ova direktora, 1 Mostov.
Lukrativna radna mjesta sa sobom nose i gomile povlastica, visoke plaće, bonuse, otpremnine. No što je s rezultatima? Kako posluju tvrtke pod njihovim vodstvom? Je li snažnije ili tonu u gubitke? Odgovara li itko za to? Na koncu, što s onima koji pokažu neke rezultate, ali ih se svejedno miče jer su njihovi, a ne naši? Ulaskom Hrvatske u Europsku uniju mnogi su se ponadali da će ovakva zapošljavanja postati stvar prošlosti i loših naslijeđenih navika. No godine prolaze, vlasti se izmjenjuju, ništa se ne mijenja. I Europska komisija odavno je istaknula upravljanje javnim tvrtkama kao priličan problem. Podobni nestručnjaci, ali i podobni stručnjaci, do sada su nas koštali milijarde. Rezultat svega uz mahom ogromne dugove su tvrtke od iznimnog značaja za nacionalno gospodarstvo, a daleko slabije produktivna od onih u realnom sektoru. Predstavljaju stalni fiskalni rizik. No koga briga kad ih u Hrvatskoj ima više od 800, a radnih mjesta u njima koliko i kome treba. Evo nas sada u studiju. Pozdravljam naše gošće i gosta. S nama je bivša članica SDP-a, bivša ministrica zaštite okoliša, gospođa Mirela Holy. Dobar dan i dobro nam došla. Gospođa Davorka Budimir iz Transparency Hrvatska i vama dobar dan i dobrodošla. I s nama je gospodin, ispričavam se, Denis Geto, predsjednik sindikata Tehnos, odnosno strukovnog sindikata HEP-a. I vama, gospodin Geto, dobar dan i dobrodošli. Evo, čuli smo malo ovih nekih podataka, to je bila samo jedna kratka rekapitulacija ko bi se sjetio svega od početka Hrvatske, a kamoli da se vraćamo unatrag. Evo, gospođo Holy, priča se nastavlja, dakle, pokušaj zapošljavanja bez obzira na različite pokušaja, bilo ih je, vjerovatno ćemo ih spomenuti tokom emisije, da se to spriječi, zapravo se nastavljaju, samo se mijenjaju neki ljudi, možda i stranke, ali princip je isti. Da, pa to je u stvari jako tužno. I ja bih rekla da nije točno da se tome ne može doskočiti. Može se doskočiti ukoliko postoji politička volja, ali vidimo da politička volja ne postoji. I ja bih rekla da je tu naravno najveća odgovornost političkih stranaka, ali smatram da tu ima jako velika odgovornost i od samih građana. Evo ga, s obzirom na to da sam ja bila visoka dužnosnica, na kraju krajeva i ministrica, ne samo da vam se obraćaju poznati i nepoznati, jako često su mi se obraćali i mediji koji su kasnije neki od njih i jako moralizirali moju aferu sa mailom, koji su također tražili za sebe privilegije, odnosno zapošljavanje njih samih ili nekog drugog na tim mjestima. Dakle, u Hrvatskoj postoji vrlo raširena kultura toga da se sve ostvaruje preko veze, ne temeljem vlastitih znanja i sposobnosti. Dakle, ukoliko postoji doista stvarna politička volja, onda se ne samo u javnim poduzećima, nego i u tijelima javne vlasti mogu uvesti takozvani kriteriji upravljanja projektima, odnosno predmetima, i uvesti se napokon prava valorizacija rada svih ljudi koji rade u određenoj organizaciji, i na temelju toga im onda treba isplaćivati na kraju krajeva i plaće, a oni koji ne zadovoljavaju nekakve prosječne očekivane rezultate, takve treba pozdraviti. Pa bi onda vidjeli da li bi onda i ovi kriteriji dalje uhljebljivanja po političkom ključu se održali. Evo, gospođo Budimir, zanimljiva je ova teza. Mi smo ju pokušali isto provući ovdje kroz naš prilog. Dakle, taj pokušaj zapošljavanja preko veze, da se možda odmaknemo od uhljebljivanja, jer ono podrazumijeva da samo političari i stranački ljudi zapošljavaju neke svoje, nešto što je nama, hajde, reći ćemo tradicionalno, makar nije ugodno to čuti, ali to je nešto što se provlači dugo, dugo, dugo godina. Stvarno, sa pozicije građana to je tužno, i to je tužno sa pozicije svakog onog pojedinca koji se pokušava legalno zaposliti na bilo koji natječaj, ima kriterije izvrsnosti, a jednostavno ne uspijeva. Ono što treba reći i za javna poduzeća i za tijela javne vlasti, to je da su doista političke stranke zarobile našu državu i općenito cijeli sustav funkcioniranja, i ono što se može piramidalno pratiti, to je da ako osvojite vlast u nekom ministarstvu, sve ispod toga što pripada tom ministarstvu pripada toj stranci. I to se može dogodilo sada i u ovome, kad gledamo u sektoru energetike. Znači, onaj ko je na čelu ministarstva gospodarstva regrutira čitav niz drugih tvrtki koje su mu, da tako kažemo, u nekakvoj nadležnosti. To je žalosno i to ne dozvoljava da se te tvrtke razvijaju učinkovito. To znači da se ponašaju onako kako se na tržištu trebaju ponašati.
ponašati. Zbog toga se trebamo zapravo malo možda pobuniti i napraviti veći pritisak na stranke i reći da je to nedopustivo. Mi sad slušamo formule 4:1. To nije normalno, jednostavno. Jer zašto bi neka budu svi iz jedne stranke ako su stručni, a ne da se na ovakav način mora zadovoljavati matematika, jer to na kraju možda MOST nema dovoljno kvalitetnih kadrova da ih stavi na poziciju, a ima svoju kvotu. To je nešto što bi trebalo zaustaviti. Pa to i je zapravo tragično. Sve će, naći će se i radno mjesto ako treba. Dakle, tako. Čak i ako ga nema, izmislit će se i radno mjesto. Evo, gospodin Geto nam baš dolazi iz ovako jedne vrlo poželjne firme u našoj 25-godišnjoj novijoj povijesti, vjerovatno i u bivšoj Jugoslaviji HEP. Bio jedna poželjna, ali tada je bila partijska i znalo se točno po kojem ključu. Sad je puno stranaka, gospodin Geto. Kako sad to ide? Čitala sam neke vaše intervjue. Dobro, sad je aktualna ova afera koja je, nije, ili znate šta novo po tom pitanju, što se događalo? Jel to sad je nečak gospodina Jukića, nije li? I drugo pitanje, dakle, u vašim intervjuima stalno ističete da je HEP zapravo jedan poligon za sustavno namirivanje stranačkih potreba. Dakle, ja bih mogao danima o ovoj temi govoriti, jer ste baš pogodili ono što mene jako interesira, pa me zaustavite slobodno. Inače, ovaj konkretni slučaj ne smatram ničim posebnim što se inače događa, čak šta više, on je možda također politički insceniran, mi bar tako mislimo, jer je dakle red sada da se smijeni ova uprava i da nova opcija koja je na vlasti postavi svoje ljude. I sad se našli nekakvog nazovi nečaka, jel, i na tome se sada bilda kroz medije, kroz javnost i priprema se teren da bi se ta smjena što lakše napravila. Ne mora biti da je tako, ali ja samo hoću reći, jer ću u nastavku optužiti jako neke ljude da sindikat ne bi trebao biti onaj koji će dakle biti poluga dakle za nečije smjene. Prema tome, ako je to, onda ću ja zaštititi ovu upravu. Jer je to bezobrazno. Na tragu ovoga što je na početku govorila gospođa Holi, dogodili li se vama kao sindikalnom čelniku da se od vas traži da zapošljavate? Pa ne, od mene konkretno ne, ali ja sam specifičan, dakle, jer se baš se borim protiv toga. Dakle, čak kada moje kolege, moji prijatelji, moji sindikalci to traže, ja im kažem ne, nemojte me to pitati, možeš me sve, ali to nemoj, jer to je ono, to mi je najgnjusnije. Ne. Čak za djecu, nekad je bilo poznato i djeca su se zapošljavala još u onom prošlom sustavu i to je bilo u redu, vrijedan radnik, njegovo dijete i na neki način se održava ta i struka i sve kroz obitelji. Međutim, počnete sa djetetom, pa onda pređete na kuma, pa stranačkog prijatelja kuma i tako dalje. Dakle, ne treba podržavati uopće. Obitelj se širi. Dakle, natječaj trebaju biti transparentni natječaj. To su dvije riječi. Ko to primijeni onako kao što treba, jel? Ali baš tako. Transparentni natječaj, onda ćemo doći do nekakvog rješenja. Gospođo Holi, htjeli ste se... Pa ja sam se htjela nadovezati. Recimo u Ministarstvu zaštite okoliša, gdje sam jako kratko vrijeme bila ministrica, vam je bio jedan slučaj da su radile unuka, majka i baka u isto vrijeme. Dakle, i ne čini mi se da je to baš jedinstveni slučaj. Ima jako puno supružnika pa sa njihovom djecom da su zaposleni u istim ustanovama i to vam je, ja bih rekla, loši hrvatski običaj. Kod nas posebno dobro umrežen, ali mislim da su natječaji samo jedan dio problema. Naravno da su nam potrebni transparentni natječaj, ali još je kasnije bitnije da se gleda na koji način se odrađuje posao, jer ako ćemo ići prema kvaliteti, prema ispunjavanju zadanih nekakvih ciljeva koje ima organizacija, onda ja mislim da će se u velikoj mjeri i smanjiti ta, ja bih rekla, jagma za takvim mjestima, jer je nekako samo po sebi se podrazumijeva da kada se na taj način politički uhljebite, da onda valjda ne morate ništa niti raditi na tom radnom mjestu jer ste zaštićeni. Ne, a to je ono što stvara užasno velike probleme. Jer ljudi koji znaju, koji mogu, koji žele nešto napraviti, ne dobivaju priliku, a cjelokupno društvo stagnira. Možda bi još trebalo dodati, znači ne radi se samo o članovima uprava, radi se i o nadzornim odborima koji također dolaze iz politike, odnosno političkim imenovanjima. To zapravo znači da vi nemate sustav kontrola i ravnoteže uopće da bi se mogli pratiti ovi evaluacijski procesi kad već dođeš na poziciju, što na toj poziciji radiš i kako doprinosiš njenom boljitku.
Mogu, da, ali da, to je to zapravo. Međutim, uvijek moramo krenuti od početka. Dakle, taj dolazak na krivi način ljudi onda u kaskadno prenosi to loše na sve pore. Pa tako i na kvalitetu rada i na korupciju. Hvala Bogu na uhljebljivanje onda još kadrova, još... Dakle, ovo je prvi korak, njega treba rješavati. Dakle, na koji način i kakav kadar ulazi uopće u neko poduzeće, a onda dalje normalno bez kvalitetnog tog kadra prve linije ne možete dalje više ništa napraviti. Kad smo već spomenuli javne natječaje, pa i oni se daju namjestiti na kraju krajeva. Dakle, ti imaš nekakve osnovne propozicije koje će neko zadovoljiti, ne znam, državljan Republike Hrvatske, stručna sprema itd. Sad tu se izbor jako širi. Kako tu utjecati da se ne uzme eto, stranačka kvalificirana po tim osnovnim kvalifikacijama osoba, nego se uzme neko s tržišta rada? Postoji nešto što se može kvalitativno i nešto što se kvantitativno može izmjeriti. Odnosno, kad nekog ne želite zaposliti, onda mu sve bodove oduzmete na umjetničkom dojmu. To je tipa da na intervju nije bio dovoljno dobar, da nije bio... Znači, ono, ako ima znanja i kompetencije onom gdje ga ne možete pobiti, s tim zato što imate činjenice ispred sebe, onda mu uvijek možete oduzeti i takvi ljudi uglavnom onda ne prolaze na natječaj, imamo ovakvu situaciju. Vratit ćemo se našem razgovoru. Na tragu svega što smo do sada pričali, napravili smo jednu vrlo zanimljivu anketu danas sa našim građanima. Ja neću raditi nikakav uvod, čuti ćete sve, ajmo ju pogledati. U ovoj situaciji kako je teško zaposlenje, sigurno bi. Ne kažem da je to možda moralno 100%, ali tako je u životu. Normalno. Normalno, samo čovjek koji laže rekao bi ne. Znači, pitali bi? Pitao bi, sigurno. Jer to je taka situacija da danas ako ne radiš, gotov si. Ne bi za djecu svoju, dakle ne bi u prvi krug, a ovak za neke ljude koje znam, ono, pa vjerojatno bih ovoga pitao. Pa mislim, svako ko kaže ovako u kameru da ne bi, ovoga, nisam siguran da govori istinu. Ne. Iz razloga što mislim da svako zaslužuje posao po svojim obrazovanju, znanju. Imam mišljenje da zapošljavanje rodbine i prijatelja, ok, to je lijepa plemenita gesta da pomogneš svojemu. Ali ako netko ima znanja i vještine koje treba iskoristiti i možda bi bolje radio taj posao, onda bolje zaposliti prvo onoga koji se javio na natječaj da budeš transparentan prema svima. Ne bi i osuđujem to, ali tako je danas. Takva je situacija i šta možete? Ništa. Hvala vam lijepo. Prvo zahvala našim sugrađankama i sugrađanima koji su htjeli stati pred kameru i reći u kameru da bi zaposlili, a kada bi bili u prilici, odnosno tražiti zaposlenje preko veze od nekoga ko je u prilici nekog drugog zaposliti. Iskreni su građani. Zapravo oni govore ono što je, uz naravno uvijek standardni još dodatak, to je tako kod nas, ništa se tu ne može. Pa ja mislim da se može, naravno da se može. Mislim, cijela ova tema me na neki način nasmijala jer sam se sjetila 2015. godine i kampanje za parlamentarne izbore. I gospodin Božo Petrov i ja smo sudjelovali u jednoj radio emisiji na nacionalnoj televiziji i tom prilikom je gospodin Božo Petrov postao jako nervozan zbog nečega što sam ja rekla i krenuo mi spočitavati da on zna vrlo dobro, da cijela hrvatska javnost i hrvatski građani znaju vrlo dobro tko sam ja, da sam ja jedna nepotistička političarka koja je zapošljavala ljude putem maila. Onda sam mu ja rekla, dobro, izvolite sada tu reći, konkretno ime i prezime, osobe i organizaciju, instituciju koje sam ja zaposlila nekoga. On naravno to nije znao reći, zato što to nije mogao niti reći, jer ja nikoga nisam zaposlila nigdje. I sada vidimo šta se događa. Jedan vrlo moralistički propovjednik u politici, gospodin Božo Petrov, koji je oličenje morala, a ja bih rekla oličenje licemjerja. Vidimo da je zatečen sa prstima duboko u pekmezu u ovoj aferi u Hrvatskim vodama i šta radi? Šuti
i pušta svog kolegu da bude njegov gromobran dok se on pravi. Ja nemam s time veze, nisam imao pojma. Čovjek je samo njegov kum, eto ga, ali on je apsolutno nepotistički, nepotistički političar. Pa ja vjerujem da vama zapravo možda si je smiješno s jedne strane, ali s druge strane sigurno nije ugodno gledati to sve. Vi ste zapravo podnijeli ostavku zbog toga što ste tražili da se ne otpusti jedna gospođa koja je bila supruga vašeg stranačkog kolege u to vrijeme. Da se ne šikanira na radnom mjestu. Žena koja je bila tajnica predsjednika uprave Hrvatskih željeznica. Ja sam zbog toga podnijela ostavku. U redu, ja to nisam trebala napraviti tim putem. Trebala sam koristiti službene kanale, ne koristiti stranački mail. Ali mislim, kad vam se događa da vam novinari koji su vam koji mjesec prije tražili intervenciju za sebe ili za prijatelja i onda vam se moralistički naslađuju nad vama par mjeseca nakon toga, i vam je dosta da se pa čovjeku ono smuči živote. Gospođo Budimir, tada kad se dogodio slučaj Holly, je Zoran Milanović, kada je gospođa Holly dala ostavku, on je tvrdio da je to jedan moralni čin jer je on, odnosno SDP, podigao ljestvicu visoko. To smo si dobro tada zapamtili. Nakon toga smo vidjeli masovna zapošljavanja u APIS-u. Dakle, činjenica da je ljestvica podignuta visoko, ali da je na isti način dozvoljeno svim ljudima da jednostavno prođu ispod radara, ispod te ljestvice. To dizanje kriterija, mi zaista moramo raditi na prevenciji i na osvještavanju toga da to nije u redu zbog svih onih ljudi koji su se školovali, da nešto u životu rade, koji na kraju krajeva vi morate i vlastiti, znači podmladak, mlade generacije odgajati, na koji način ih odgajate, da im kažeš nemoj krasti, samo uči i zaposlit ćeš se shodno svojim rezultatima učenja i tako dalje, a na kraju će on reći gledaj, ali ja se ne mogu nigdje zaposliti. Ili mi nađe posao ili idem van. I idu van, nažalost. Pa idu van, sigurno. I to je ono, znači, ono na čem trebamo, i ova je emisija prilika da se jednostavno osvještava da to moramo mijenjati. I građani su tu da tamo gdje svaki dan djeluju, da li su danas u vrtiću, u školi, na fakultetu, da jednostavno takve situacije otkrivaju i da se protiv njih bune. Upravo na ovakav način. Što znači podignuta ljestvica? Podignuta ljestvica treba biti za sve podjednako. Znači, ako je gospođa Holly morala podnijeti ostavku, onda su i svi drugi koji su pogriješili ne bi isto, nikog ostalo u vladi, vjerujte. Više od nje. Morali bi otići. Pogledajte, mi smo imali ovo ljeto aferu sa Hrvatskim šumama. To su se tresla. Sve se streslo, ništa se nije dogodilo. I to je ono što je žalosno zbog toga što se radi o ljudima koji dobivaju čitav niz povlastica samim tim što dolaze na takvu poziciju, od raznih bonusa, velikih plaća, puno više nego što bi oni imali da sa svojim sposobnostima rade negdje u realnom sektoru ili obično na tržištu. Baš sam htjela pitati gospodina Geta što je to tako atraktivno u HEP-u da svi uvijek žele svoje ljude ugurati u HEP. To je jedno pitanje. I drugo, kad bi mogli procijeniti, koliko bi rekli da je zaposleno ljudi, evo, na čelne pozicije, da ne idemo niže, ali sam sigurna da ima zapošljavanje i na nižim razinama, nije to samo rezervirano za direktore, koliko bi procijenili da je evo kadra zaposleno preko veze? Jako puno. Ja sam negdje izjavio, ima možda već 2 godine, da je samo za vrijeme ove vlade jedno 200-tinjak na rukovodećim pozicijama. Pa sad uzmite ove Plenkovića ili još u zadnjih 4 do 5 godina. Aha, to su već 3 vlade. A to nije 4 do 5, nego možda u prve 2 godine. Koračevića i onda Šerića. Ovo je sad je vjerojatno još toliko. A koliko ih se tijekom godina, nema to se jednostavno ne zna. Ne. Ali htio bih reći još nešto drugo. Dakle, nije samo stvar u tom, jer ipak ljudi donekle zadovoljavaju kvalifikacije. Dakle, nisu to nekakvi ljudi koji nemaju pojma o ničemu. Međutim, oni se zapošljavaju na radna mjesta koja su nepotrebna. Dakle, a paralelno... Na primjer, evo, dajte nam... To su, dakle, rukovodeća, administrativna, neka od mjesta koja se bave birokracijom ili su sami sebi svrha. Mi, recimo, imamo jedan sektor za korporativnu sigurnost. Ja sam potpuno siguran da otkad su oni tu da je sigurnost manja, a njih se zaposlio ne znam koliko, i procedure su, ja ne mogu dobiti recimo karticu da ulazim u sve dijelove kao predsjednik sindikata. Ne. To ne može, ali zato ne znam, postoje slučajevi gdje su se prošetavali koje kakve kroz firmu. Dakle, ali ni to nije najveći problem. Najveći je problem što se strahovito štedi na onima
koji obavljaju operativne poslove. I to nije samo u HEP-u, to je u svim nekakvim tvrtkama koje se bave tehničkom djelatnosti. Dakle, vi ljude koji održavaju postrojenja, koji ih vode, dispečere, uklopničare, montere, njih namjerno neće zaposliti. Dakle, između ostalog i zato da bi se nešto posla moglo dati vanjskim izvođačima, a tu su onda vjerojatno i nekakve provizije, jel? Međutim, to je katastrofa, jer nama to su tako vrijedna, to su elektrane na kraju krajeva u HEP-u, a nije samo HEP, bila bi INA da nije već prodana. Dakle, energetski sektor je inače, dakle, on je kao takav dobar, jel? I dakle, vrijedan, tehnički vrijedan, zbog toga je i dakle, poželjan za mnoge. Ali je problem što takve sustave treba čuvati, a ovo što oni rade, ja to gledam i srce me boli, jer iz dana u dan se zapravo upropaštavaju ti sustavi. Ne? I prava je šteta što zaista mi već, nama više nema ko skoro pa voditi te elektrane. To je sušta istina, nažalost. Ovo sve zvuči vrlo opasno zapravo, ne samo da je zabrinjavajuće, to su kao prvo nacionalne kompanije od najvišega interesa, strateške kompanije, struja je nešto što je, barem struja, dakle ima tu još toga, a evo, dakle, na jedan način se štedi na kadru koji radi, a bogato se nagrađuju samo one koji upravljaju. Pa da, ja mislim da je djelomičan odgovor na vaše pitanje zašto je HEP tako atraktivan. Mislim da kod mase državnih kompanija, kao i u državnoj upravi samoj, među ljudima u Hrvatskoj vlada dojam da su ta radna mjesta sigurnija nego što su radna mjesta u nekim drugim možda poduzećima ili u sektorima. I onda misle ukoliko uspiju dobiti posao u takvim tvrtkama, onda je nekakva manja mogućnost bez obzira na to kako će kvaliteta njihovog rada biti, s obzirom da su to veliki sustavi, na neki način prirodni monopoli, da će se uspjeti održati tamo jer tu ima uvijek novca, ne, a i postoji potreba na tržištu za takvim nečim i mislim da je to jedan od razloga, bez obzira na to kakva plaća u tim sustavima bilo. I moj je dojam da se jako često ljudi koji se zaposle na takvim poslovima, pogotovo ukoliko su pod protekcijom nekih utjecajnih političara, često bave i potpuno drugim poslovima. Ovo im je samo nekakvo sidro za sigurnost, pa imaju i svoje tvrtke koje paralelno rade. Jer i kad sam bila djelatnica u ministarstvu, znači ne kao ministrica, sam znala za nekoliko slučajeva gdje su djelatnici ministarstva imali svoje privatne kompanije i za radno vrijeme su ono telefonirali, u stvari radili poslove za svoje privatne kompanije. Gospodine Geto, kako se vi borite protiv toga kao sindikat? S obzirom da to je u fokusu vašeg interesa i sami ste rekli da se najviše protiv toga pokušavate dakle, boriti. Mi se pokušavamo boriti. Nažalost, današnji sindikalizam, da ne govorimo sad o njemu, nije baš na razinama na kojima bi trebao biti. Također i civilno društvo. Zašto spominjem te dvije kategorije? Zato što mislim da su upravo neće ljudi sami potaknuti, nego jednostavno organizacije civilnog društva i sindikati bi trebali pogurat, potegnit da se takve stvari počnu rješavati. Postoji nešto, ja ne smijem sad to puno reklamirati ili nemam ovlasti, ali postoji jedna inicijativa koja se zove Ne damo naše, koji su na kraju krajeva štitili i vodili onaj referendum protiv monetizacije autocesta. Da, i oni imaju, dakle, to je više udruga, ima nešto sindikata, mi smo također unutra i ja recimo očekujem da ako bi netko možda mogao napraviti tu jednu, ajmo reći, masu, jer samo masa može natjerati vladajuće da se počnu mijenjati, onda su to oni. Dakle, a mi sami, dakle, ja kad god me neko nešto pita, kada uspijem doći do medija, ja uvijek spominjem te stvari, ali to je tako malo, to su kapi u moru kad je mainstream, mediji su prepuni nekakvih drugih stvari, tako da to je slabo. Gospođo Budimir, stalno se zapravo spotičemo u tu umreženost svih sa svime na svim razinama. Evo, gospodin Geto ima jednu ideju, neki način, prijedlog. Od kuda uopće krenuti? Da od nas sami, to smo rekli, to je nekakva načelna konstatacija, ali
Evo, vidimo što se događa zviždačima na kraju krajeva. I uloga zapravo civilnog društva se mora promijeniti u smislu da treba potaknuti aktivizam građana upravo na taj način da se ti pojedinačni interesi nekako fokusiraju i kroz udruge, ako hoćete. Zbog toga što je lakše govoriti kad neko u ime udruge spominje neki problem nego kada se neka barica, štefica ili neko pojedinačno prozove. Zbog toga što ljudi koji prokazuju na nepravilnosti postaju osuđeni dio ovog društva kao neprijatelji društva u smislu da profučkaju i svoje karijere i svoje zdravlje i sve ostalo što se tiče. A s druge strane, mi nemamo zakonodavni okvir koji bi ih uopće štitio, niti imamo toleranciju nas kao građana prema tim ljudima. Prema tome, uloga je velika i tu bi trebalo otvoriti te telefone. Znači da jednostavno ljudi dobe jedno mjesto gdje bi mogli prijavljivati nepravilnosti. Ja to znam, kroz našu udrugu smo mi prošle godine pokrenuli inicijativu za te postupke javne nabave i privatne tvrtke koji su također u poziciji zviždača. U onom trenutku kad privatna tvrtka mala prikaže nekakvu nepravilnost, ona gubi sve. Ona dolazi u poziciju da joj dolazi inspekcija, dolazi u poziciju da gubi sve poslove, posljedično otpušta svoje radnike. Prema tome i ti mali tvrtke su zapravo mali zviždači kao pravne osobe. Prema tome, to je jedan složeni proces koji zaista treba krenuti od nekakvog dogovora i to se sve ne treba napadati na lijeve, desne udruge. Korupcije je jako veliki problem i možda ono što najviše koči hrvatsko društvo, mi nemamo segmenta, znači mi što god, o čem god danas pogledate bilo koju emisiju, svugdje se tu proteže negdje, ili sukob interesa, ili korupcija, ili zapošljavanje, ili krađa vremena. Prema tome, teško je jako raditi ako nema onog što je gospođa Holy rekla na početku, a to je politička volja, da je to nešto što se počinje gurati i tjerati nas da se mijenjamo. Dok toga nema, ljudi se ne mogu sami od sebe promijeniti. Mi sada govorimo o HEP-u kao jednoj nacionalnoj tvrtki, ali zamislite sad pozicije malih komunalnih poduzeća u općinama i gradovima. Pa ko tamo radi? Pa tamo su cijele familije zapošljene već 20 godina. U komunalcu znači radi žena, u školi radi baka kao čistačica, teta kao kuharica. To vi razumijete, to je do takve mjere da je vrlo teško naša su neka istraživanja pokazala da što je razina upravljena niža, korupcija je veća. I to tako zapravo i dolazi. Pogledajte otoke, najmanja mjesta. Tako da mi kad razgovaramo o onome što je dođe u medije i što je onako vrh piramida. O ovim drugim stvarima se praktički ne razgovara zato što se za to nema prilike. Ali vi ako se u malom mjestu zamjerite načelniku općine, pa vi ste suđeni da ne živite više. Da se ne živite. Znači, ne možete apsolutno nigdje ostvariti niti jedno možda svoje pravo koje bi imali kao građanin zbog toga što ste dirnuli u nešto što se ne smije dirati. Gospodine Geto, kako drugi sindikati, dakle, s kojima komunicirate, bore li se oni? Koliko? Koliko im je to važno uopće? Pa, ja mislim da i svakom je važno. Međutim, ono što ja zamjeram sindikatima inače je da oni puno stvari proglašavaju kao to nije naš posao. To je vjerojatno uvjetovano možda nekakvim nedovoljno kvalitetnim radom ili ljenošću, ne znam čemu. Međutim, suočavam se sa tim često da takve neke stvari poslovnog tipa da se proglašavaju kao nije naš posao. Naš posao je uglavnom novac. Jel? Kolike ćemo plaće imati, božićnice, uskrsnice i to. To kao mi zastupamo interese radnika, a njihov interes to. Budimo realni, mi ljudi smo svi takvi. Jako malo sindikata danas se zapravo uzdiže na tu veću razinu da promatra poduzeće kao nešto što mora još dugo godina hraniti. I nakon njih same, ali i nakon njih. Tako da i ne shvaćaju da zapravo takva borba i kratkoročno donosi nekakvu, ajmo reći, veću sigurnost ili veća prava. I onda se samo zatvaraju svoje kućice. Krive su sindikalne središnjice, budimo otvoreni. Ne. Dakle, znamo ko na nacionalnoj razini je, imamo ih trenutno 4, ništa ne rade ili ne rade loše ili su slizani s nekim političarima i oni blokiraju apsolutno onda sve i ostaje par sindikata, ovako nekih nezavisnih kao što je moj, koji nešto sami pokušavaju. To je prava istina. Zanimljivo je općenito ta tromost sustava. Možemo možda razumjeti ovaj politički dio, to su stranke, vrlo je sve povezano, naučili su na nekakav način rada, ali sustav je daleko širi od stranaka, znači sindikati, pojedinci, civilne udruge.
ali nema tu baš nekog žara pretjeranoga. Što mislite zašto je to tako? Da li smo premala zemlja pa po sistemu mala bara puno krokodila, pa ono čim malo dalje odeš već je neko nekome nešto učinio, pa sad ne možeš dalje po tome, ili je to jednostavno nama teško prihvatiti da je to tako i da to moramo mijenjati? Pa ja mislim da vam je razlog u tome što i politika kao i svi drugi oblici u društvu vam samo predstavlja prosjek i presjek društva. Dakle, nije politika ta koja akumulira nekakve... Politika je jednostavno proizvod tog društva. I već je davno poznato da slični biraju slične. Jer na kraju krajeva mi smo imali prilike vidjeti i od sadašnjih stranaka koje su najutjecajnije u Hrvatskoj, da su radile i ovakve stvari, pa su ih građani ponovno birali. I onda vam je to jasna poruka da građanima u stvari odgovara takav način upravljanja i vladanja. Dakle, sve dok se ne promijeni svijest o tome da bez inzistiranja na tome da se stvari promijene, se stvari nikada ni neće promijeniti, ako ne postoji kritička svijest u samoj javnosti, među samim građanima, politika ovakva kakva je se nikada neće promijeniti. Događat će se novi politički igrači poput Mosta, međutim oni će se samo prilagođavati već jednom obrascu koji je potpuno sigurno duboko ukorijenjen u društvu. Sada je u Sabor ušao Živi zid. Možemo li možda od njih kao nekakvog polupokreta, polustranke, dakle još jedan nedefinirani politički faktor koji ima malo tih anarhističkih sklonosti. Možemo li od njih možda očekivati jednu inicijativu koja bi mogla okrupniti se, povući određen broj građana? Ja u to ne vjerujem, zato što vam ja uvijek gledam ne što netko govori, nego što netko radi. Ako sudimo prema Živom zidu i svim njihovim frakcijama i ostatku, šta su oni radili kada su imali prilike dobiti novac i određenu moć u ruke, onda vidimo da se tu radi samo o drugačijoj retorici, dok je model u stvari ponašanja potpuno preuzet od velikih političkih stranaka. Vidimo da su imali jako velike netransparentnosti u trošenju novca kojeg su dobivali iz državnog proračuna. Oni su također najobičniji licemjeri jer su se zalagali u svom programu za prestanak financiranja političkih stranaka iz državnog proračuna, a onda su se međusobno klali oko toga da se dočepaju tog istog novca. Dakle, kad vidite da netko nešto priča, a radi nešto potpuno drugačije, vidite da je na djelu isti obrazac ponašanja kakav je dominantno prisutan i u velikim strankama. Ja bih možda dodala da se tu radi i o razočaranosti građana općenito politikom i svem što je povezano sa politikom, i zbog toga građani nemaju povjerenja. Jer početkom 90. godina svatko od nas koji je tad živio je unaprijed dao povjerenje, nije ni gledao što će raditi. Znači, vjerovali ste bezrezervno. Sad više jednostavno se došli u situaciju da nakon 25 godina ne vjerujete zato što ste se razočarali nekoliko puta. Građani su se razočarali i u Živi zid. I u Most, moramo reći, ali i u sve političke stranke. Prema tome, nama promjena koja nam je bila omogućena izborima se nije dogodila zbog toga što smo se, svi koji su bili politički akteri, su se trudili da se promjena dogodi, a da se ništa ne promijeni. I to je suština svih problema. Znači, mi imamo ukorijenjeni obrazac ponašanja političke elite i vi da biste ušli u krug te elite, vas mora pozvati onaj koji je unutra. A on, to je isto kao u lov. Ne možete ići u lov sami, s najboljim lovcem. Nego dati da vas onaj koji ima najbolje puške, tamo odvedete, nemam pojma, lov. Tako isto i u politiku. Mora vam otvoriti vrata onaj koji je unutra. I ako vam otvara vrata, onaj koji je došao po nepotističkoj liniji, onaj koji je netransparentan, koji je lažljivac i lopov, pa tako, on sebi takve bira. I ne samo takve, nego bira loše od sebe. A postoji i u teorijama ta teorija bicikla, da jednostavno vi kad se penjete na toj piramidi u političkoj eliti, s nogama svojima gazite one kojima su ispod vas i stalno spuštate glavu naspram onim kojima su iznad vas. I vi jednostavno ste tako na biciklističkoj stazi cijelo to vrijeme. I problem je, ako sad slikovito mogu reći na kraju, što se dogodi kad dođete na vrh piramide? Vi se stalno penjete, penjete, penjete i kad se tu gore, gdje ćete otići kad ste gotovi?
Znači imate mogućnost ili da odete da se maknete iz te elite ili da se za vas rade savjetnička mjesta i sve drugo. I to je naš problem. I građani su s pravom razočarani. Jer svaki onaj zaposlenik koji radi za 3, 4, 5 tisuća kuna, on ne može gledati da neko ima 20 tisuća kuna, ništa ne radi. To je nepravedno i nepošteno na kraju kraja. Gospodine Geto, recite. Neću komentirati. Tu su puno mjerodavnije njih dvije od nas. Imamo jednog gledatelja pa da primimo poziv. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, čujemo se? Halo? Nešto nam krčka tamo. Čujemo li se, gospodine, gospođo? Dobar dan. Pozdrav cijelom studiju. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav cijelom studiju. Imam jedno pitanje i jednu konstataciju koja će možda malo duža biti. Morat ćete, gospodine, skratiti jer ste jako, jako loše vas čujemo. Evo ovako. Pitao bi gospođu Mireli. Kako je imala obraza danas se u ovu emisiju odazvati, jer je to osoba koja je prije 12 mjeseci izjavila na Hrvatskoj radio televiziji, bez obzira na njezine kvalitete, da bi ona htjela ući u Sabor samo zato što je žena. Meni to ne ide u glavu. A sad za ovu konstataciju ovoj emisiji. Ovako, u Hrvatskoj bi trebalo zabraniti rad u državnim ustanovama, javnim poduzećima duže od 6 godina. Znači, radio si u državnoj upravi, u državnoj firmi, 6 godina ideš u privatni sektor. Dobro. I sve da je tako. I nikada se više ne bi smio javiti u državnu firmu na posao bilo koju. Hvala lijepo. Dobro, hvala vam lijepo. Još jedan poziv. Dobar dan. Dobar dan, ako sam ja. Jeste, izvolite, gospođo. Ovako, lijep pozdrav svima, posebno gospođi Mireli i ostalim sudionicama. Recimo, slušam i ovo je sve, se podržavam, ali kad se neke emisije rade dosta, uvijek bi trebalo, po mom mišljenju, slušaocima, odnosno gledaocima, reci koji je rješenje tog problema, dati savjet, jer ljudi nisu politički podučeni, zreli. Vrlo mali broj je koji se time bavi i sluša i jednostavno su indolentni. Eto, i uvijek vas lijepo molim, dajte savjet kako da se borimo protiv toga. Hvala. Dobre, lijepo. Hvala vama. Mi smo pokušali, mislim da smo već nekoliko naznaka dali, ali probat ćemo možda na kraju sumirati. Ajmo prvo gospođo Holi, ovom našem gledatelju koji misli da ste bez obraza rekli da hoćete ući u Sabor kao samo zato što ste žena. Pa to je samo pokazatelj da ljudi čuju ono i tumače sebi ono što žele čuti. Pretpostavljam da se radilo o nekoj emisiji koja se bavila ravnopravnošću spolova. Kvotom, vjerovatno. Vjerojatno kvotama. Dakle, često muškarci u društvu nisu svjesni koliko je teško ženama u karijeri, pogotovo ukoliko se odluče baviti sa politikom ili ukoliko se odluče baviti nekim temama ili nekim biznisima. Činjenica jest da onda imate olovne utege na nogama. I naravno da sit gladnom ne vjeruje. I vjerojatno je bila nekakva teza koju ja dosta često znam ponavljati. Ja smatram da sve dok se ne uspostavi paritetna demokracija u društvu, treba biti nekih elemenata pozitivne diskriminacije za žene, jer, nažalost, u suprotnom nikada nećemo doći u priliku da imamo doista ravnopravno društvo. I kada mi onda krenu tumačiti jako često muškarci da valjda treba gledati kvalitetu, a ne da li netko je ženskog ili muškog spola, onda im ja prilično cinično odgovaram da i žene imaju pravo na svojih 50% mediokritetstva. Ja ne smatram da sam ja mediokritet. Na svim poslovima koje sam odrađivala, a nisam baš nikada bila vješta u političkom umrežavanju ili bilo kakvom drugom umrežavanju, sam prilično brzo napredovala. Dakle, vjerojatno je to ipak zahvaljujući tome što nisam baš skroz nesposobna
u onome što radim. Ali da, smatram da žene trebaju biti pozitivno diskriminirane i to podrazumijeva da ako i tim putem trebamo imati 50% žena u parlamentu i 50% na svim drugim pozicijama u društvu, jer će se na taj način i društvo mijenjati. A da gledajte, ako muškarci imaju pravo na svoje mediokritete, onda i žene imaju pravo na svoje mediokritete. Gospodine Geto, gledatelj je postavio jednu tezu da bi zapravo one koje se zapošljava u državne tvrtke trebalo tamo držati maksimalno 6 godina i više im ne dopustiti da se zapošljavaju. Dobro, osim što je to paušalno ovako izrečeno, da, mahao sam glavom. Izričito se protivim tome. Mi imamo privatni sektor danas u Hrvatskoj i vidimo, možemo ga usporediti sa javnim sektorom. Moramo biti kritični, moramo sve što je loše u javnom sektoru, javnim poduzećima i javnim službama kritizirati i pokušati popraviti, ali gore od loših, uhljebljenih kadrova je sve rasprodat i ostaviti privatniku koji samo isključivo vodi računa o svom osobnom profitu. Dakle, tu grešku ne bi smjeli napraviti i zbog toga dakle, ne stoji ova njegova teza. Gospođo Budimir, ova posljednja gledateljica nas je zamolila da probamo nekako objediniti, znači sve ovo što smo pričali u neki savjet. Pa evo, možda Transparency iz vaših ustiju možda savjet, što savjet, učiniti? Svaka ovakva emisija mora biti edukativna. Točno je da građani jako malo znaju o politici. To opet pokazuju sva istraživanja, da smo uglavnom usmjereni na svoje obitelji, svoje najbliže krug prijatelja, kolega, možda nekoliko kolega sa posla. To je puno premalo da bi se društvo mijenjalo. I ono na čem zaista trebamo inzistirati da pokušamo sami tamo gdje jesmo. Znači, ne možemo se mi baš svi boriti da bude dobra situacija u HEP-u, jer nismo u poziciji da to radimo. Ali tamo gdje možemo, tamo se moramo mijenjati. I zato je i funkcija ovih emisija i funkcija i zadatak i udruga civilnog društva, one koje se bave borbom protiv korupcije, borbom za veću demokratizaciju i za borbu protiv korupcije, da se nađu nekakvi alati i mjere kako da se ti pojedinačni slučajevi objedinje i da oni jednostavno izlaze u medije. Bez toga nema borbe protiv korupcije. I to je ono na čem bi trebali ohrabriti građane da se oslobode straha. Meni je po toj meni ključno. Kad smo već sad kod toga, koje su uopće institucije u Hrvatskoj koje se građani mogu obratiti? Pučki pravobranitelj. Za početak, evo, imamo da. Transparency Hrvatska. Ja mogu reći da nama se građani jave onda kad iscrpe sve moguće institucije kojim su u državi namijenjene da bi se mogli obratiti. Znači, vi se obraćate pučkom pravobranitelju, on nekad reagira, nekad ne reagira. Obraćate se sudovima, svoju pravdu tražite u nekakvim postupcima. Možete prijaviti političara povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa. Možete prijaviti državnoj reviziji. Znači, to sve imamo, ali čitav niz tih i preventivnih i represivnih tijela koja mi imamo, koja su neovisna, nisu sinhronizirana. To vam je kao kad imate 6 Lego kockica koja ne možete sastaviti u nekakvu kućicu da funkcioniraju. Tako i to. Znači, imate državnu reviziju koja utvrdi nedostatak, imate ministarstvo koje za godinu dana istu grešku ponovi. Prema tome, to je naš problem. A onda kad imate udruge, one nemaju kapaciteta i često nemaju niti dovoljno znanja, niti drugih mogućnosti da zaista pomognu. Jer ja u ove protekle 3 godine kroz rad naše udruge stvarno sam se nagledala jako puno slučajeva i puno puta sam bila razočarana zbog toga što tim se ljudima zapravo ne može pomoći. Znači, vi možete pojedinačno zvati, pisati. Znači, sad više ne piše Barica, nego piše Transparency. Ali opet nema pomaka zbog toga što ne postoji politička volja da se zaista primimo u koštac sa borbom protiv korupcije. Ulaskom u Europsku uniju, naivno smo vjerovali da će takve neke stvari biti iskorijenjene ili ako ništa drugo da će nas oni natjerati da to učinimo. Sad smo u Europskoj uniji, hvala na pitanju, već evo godinama možemo slobodno reći, ali ta nam je praksa ostala, ta navika ostaje. Može li dakle Europska unija svojim nekim mehanizmima vršiti neki pritisak na nas da to popravimo sami kad već sami od sebe to nikako da učinimo, gospođo Holin?
Pa ja mislim da je jako tužno ako država na drugačiji način od toga da ju netko pritiska ne želi rješavati ključne probleme u svom društvu. Naime, ova tema o kojoj mi danas govorimo je jako važna zbog toga što društvo jednostavno ne može napredovati ukoliko poslove u društvu, bez obzira koliko su oni važni ili složeni, ne odrađuju ljudi koji su za njih kompetentni i koji ih rade na dovoljno kvalitetan način. To znači da cjelokupno društvo stagnira. I zbog toga mi svi moramo prepoznati to da treba dati priliku u stvari ljudima koji su dobri na nekim poslovima koji su za to predviđeni, jer će na taj način i društvo ukupno sudjelovati. Međutim, kod nas vam nema, evo ga, i u obrazovnom smislu. Primjerice, vani vam je jako izražena ta kompetitivnost. Pa onda studenti međusobno, ukoliko vide da se neki studenti služe neetičkim praksama, upozoravaju na to da se njihovi kolege služe tim neetičkim praksama. Kod nas studenti zbog nekakve kolegijalnosti pomažu u stvari ili dopuštaju da prepisuju od njih studenti koji u stvari nisu odradili ono što su oni trebali odraditi i ne shvaćaju da na taj način sami ugrožavaju svoje buduće šanse na tržištu rada. Jer će ti studenti vjerojatno imati istu ocjenu kao i oni koji su tu ocjenu zaslužili. I jednog dana pri zapošljavanju zapravo se može dogoditi da se zaposli ovo koji manje zna. Tako je. A nećemo to nikad saznati, jel tako? Tako i nećemo imati mogućnosti saznati. To je jako važno zapravo istaknuti taj odgoj i obrazovanje za građansko i demokratsko društvo. To znači nije nikakva floskula, ne znam, lijevih udruga, neoliberalizma. To je potreba ovog društva da jednostavno se naučimo kako ćemo biti aktivni građani. I na tome zaista treba raditi svakog dana. Doslovce od vrtića, osnovne škole, srednje škole. Vama se ne može dogoditi da znači vama kroz cijeli obrazovni sustav prepisujete na fakultetu. Ako se to nije suzbilo kad se trebalo, kasnije je to jako teško mijenjati. I kad gledate, kad imate obitelj, kad zapravo radite na odgajanju, jako je teško odgajati i tjerati generacije s kojima radite da budu pošteni i korektni ako oko sebe vide da se tako jednostavno, da društvo tako ne funkcionira. I sad, pred kraj, već smo lagano pri kraju ovog razgovora, ja se stalno pokušavam vratiti, s obzirom da govorimo o javnim poduzećima, na rezultate. Je li ikad itko izmjerio koliko smo izgubili novca konkretno, recimo, baš takvim načinom zapošljavanja? Mjeri li to itko i je li to izmjerljivo? Može li se uopće utvrditi da je zbog nečije nekompetentnosti tvrtka izgubila? Mislim, državna, odnosno ja bih rekla, što se tiče ovih energetskih tvrtki, voda i šuma, one trebaju raditi tako da na tim resursima na koje mi svi kao građani imamo pravo ne zarađuju. Znači da se ne stvaraju ekstra profiti, da se ne rade donacije, sponzorstva i slične stvari, nego da se to ulaže u podizanje kvalitete ovog društva. To je smisao javne tvrtke koja je u energetskom sektoru. Znači nije smisao tvrtke u energetskom sektoru da bude ekstra dobitaž, da ima ogromnu dobit i da se sa tim hvali. To nije pohvalno. Pohvalno je da nama ako građanina bude struja dostupna, da imamo pitke vode, da nemamo zagađeni zrak i da se podiže kvaliteta našeg života. To je uloga tih, da kažemo, javnih tvrtki i oni koji raspolažu onim resursima bez kojih mi ne možemo i bez kojih mi kao građani imamo pravo. Mi imamo pravo piti pitku vodu, jednako kao što imamo pravo udisati zrak, imati pravo na električnu energiju. To već 100 godina imamo. Zašto bi nam to neko sad ukidao i na tome zarađio? I to je učinkovita ta uprava. Znači, zadovoljni zaposlenici, zadovoljni građani i očekivani rezultati i dobro plaćeni ljudi koji upravljaju tim poslovima. Sve drugo se ne odnosi na rad u javnoj tvrtki, nego u nekom ko zlorabi tu javnu tvrtku za svoje privatne interese. I tu bi ja stao. Gospodin Geto. Pa, nažalost, dakle, ono čemu nas uče već ono, 25 godina skoro, ako ne i više, je da je liberalizacija jako bitna. Jel? Pa to onda, ja se potpuno slažem, ali to nije onda u skladu sa ovim.
I kada idemo prema toj liberalizaciji, onda se želi izbiti iz ruke apsolutno sve što čime bi država htjela upravljati, a i dođete u konačnici do onog što zovemo neoliberalni kapitalizam, što je pokazano valjda da je loše. No ja bih htio odgovoriti na vaše pitanje na neki način. Dakle, mjeri se u slučaju HEP-a, po meni je red veličine milijarda kuna godišnje. Dakle, hoćete po onom kriteriju da mister 10%, ako znate da je prihod, recimo, ako gledamo kroz neki zadnji vremenski period 15 milijardi kuna godišnji, uzmite 10% i uzmite sad, recimo, jedan drugi kriterij koliko ode kroz nekakve poreze na dobit, sponzorstva i koje kakve, isto ćete doći do negdje milijardu kuna. Mi smo to jednom gledali, pa sam ja čak i u jednoj tiskovnoj konferenciji izjavio da se godišnje HEP-u ukrade jedna elektrana koja, ajmo reći, to je neki red veličine milijarda kuna. A to je samo HEP? A sad uzmite još to je samo HEP. Koji ima duše... više od 800 tvrtki u Hrvatskoj u državnom polu. Da, dobro, ili... sad je HEP ono 50% se cijele dobiti. Da, pa to kaže, bili u potpunom je... ili dijelomično. Da, ali to je, dakle, mjeri se milijardama kuna 100%, što ovako samo iscuri i završi negdje u sigurno nečim privatnim pojedinačnim džepovima. I za kraj, to nitko neće vratiti, osim mi, opet kroz neke druga davanja ili na druge načine. Kada će se, hoće li ikada i kako politika odmaknuti od evo, ovih javnih tvrtki? I s time bi probali zaključiti. Mogu li ja, malo ću vas samo uzurpirati, vidim da smo na kraju. Dakle, ja mislim da ima dva rješenja ovdje. Jedno je radikalno, dakle izaći ljudi lijepo na ulice, a onda govorimo o civilnom društvu, sindikatima i svima i na taj način natjerati nekog na promjenu mišljenja. I onaj ko više voli institucionalni način, dakle jedan fini onako uređivanje nekakvih pravnih akata, onda bi se moglo kroz te transparentne javne natječaje, što je prošla vlada dala neke naznake, donijele su neka pravila povjerenstva, gdje će se osnivati povjerenstva, pa će se na natječajima birati nadzorni odbori i uprave. Međutim, to isto bilo zamazivanje očiju, jer na kraju, nakon tih nekakvih odabira putem ministarstva ili headhunting agencija, ste došli do toga da konačni odabir će napraviti povjerenstvo u kojem se, čini mi se, predsjednik vlade i 6 članova vlade. Prema tome, šta ste onda napravili? Samo ste potrošili novce na headhunting agencije i to. Ono što bi trebalo raditi kroz institucije, onako kako se kvalitetni zakoni rade. A to je onda da resorno ministarstvo preuzme zadaću, formira povjerenstvo u kojem će biti svi dionici, dakle neka to budu i predstavnici radnika, pa kad se bude birala nadzorni odbor HEP-a, neka pozovu mene, neka se pozovu udruge potrošača, dakle nekakve demokratizaciju društva napraviti uključivanjem u takva povjerenstva koja će onda odlučivati koji će to ljudi biti izabrani na natječaj. To ja zovem transparentni natječaj. Imamo li još što za dodati ili smo za danas iscrpili, gospođo Holi? Ja bih samo htjela biti optimistična. Ja mislim da se sve može ako se hoće, ali moramo to prepoznati kao i naš interes, ali i nacionalni interes. I onda ako postoji volja, pronaći će se i rješenja. Rješenje, kao što sam već na samom početku rekla, postoji. To je uvođenje tih kriterija i za ocjenu ljudi na koji način rade. A na kraju krajeva na građanima je da jako pažljivo biraju koga će na kraju birati. I da krenemo od sebe, jer to je ono što najmanje možemo, kao i u svim drugim stvarima, to najmanje košta. Hvala vam lijepo, drage gošće i dragi gost. Poštovani gledatelji, malo ćemo se odmoriti. Ide naš sponzorirani petominutni zeleni i pametni prilog HEP-a. Evo baš HEP-a. I onda ćemo se posvetiti našem gradskom javnom prijevozniku koji cijeli ovaj advent u Zagrebu vikendom vozi besplatno. Europska priroda je spašena. Preko pola milijuna Evropljana reklo je ne uklanjanju propisa koji štite europsku prirodu. Nakon 1161 dana, koliko je Europskoj komisiji trebalo da odluči o budućnosti direktive o staništima i direktive o pticama, presudio je glas građanske kampanje Krik za prirodu. U praksi to znači da
prije svakog velikog zahvata ili konkretnog plana koji se treba provesti, znači neka investicija razvojna, se radi procjena utjecaja na ekološku mrežu. U pravilu su gospodarske aktivnosti dozvoljene, znači razvoj je dozvoljen, treba samo vidjeti u kojem trenutku je moguć, da li je štetan i totalno uništava neku vrstu ili stanište, ili samo treba razmisliti u koje vrijeme se radi i na koji način se radi. U pravilu nove tehnologije omogućavaju puno više zahvata nego što se prije moglo raditi. Ova odluka da direktive ostaju, to znači da se više novaca treba uložiti u očuvanje prirode. Drugim riječima, treba se dati svima onima koji upravljaju time. U konkretnom slučaju Hrvatske, što prije uspostavimo planove upravljanja tim područjem, novac će biti osiguran i za poljoprivrednike, i za male poduzetnike, za one koji se bave turizmom, isto tako i za sektore koji upravljaju ili će možda upravljati tim područjima, kao što su vode, šume i naravno sam sektor zaštite prirode. Spomenuti propisi štite više od 1400 ugroženih vrsta i 1.000.000 km2 europskih prirodnih staništa. Prošli su strogi sud komisije, znanstvenog, javnog i poslovnog sektora, pa dakle ostaju na snazi, ali u drugačijem, znatno snažnijem obliku. Zakonodavstvo je ok, pravna sigurnost nam treba, idemo poraditi na onom što ne štima. Međutim, evo, osim toga, shvatili smo da su građani ti koji zapravo svaki dan koriste prirodu i na neki način svi mi smo svaki dan u doticaju s tim. Malo smo bili skeptični jer kad se govori o prirodi, o okolišu, imaš osjećaj da ljudi ne razmišljaju o tome. Međutim, ono što je sve nas iznenadilo je da na pitanje recite poruku što želite političarima, da ili ne, želite li očuvati prirodu ili ne. Reagirao je tako velik broj građana da je ta kampanja koju mi zovemo kampanja Krik za prirodu ili EU Nature Alert je tako jako odjeknula da je prvi put nakon završenih javnih konzultacija koje su by the way najveće u povijesti Europske unije, potpredsjednik Timmermans i predsjednik Europske komisije su prvi puta reagirali na zahtjev nevladinog sektora da se o tome razgovara. Odaziv građana je bio rekordan, odnosno preko pola milijuna građana se uključilo u tu raspravu tražeći od komisije da zapravo ne dira direktive, odnosno da ih ostavi u njihovom trenutnom obliku uz zapravo bolju implementaciju, jer se zapravo svi znanstveni dokazi pokazuju da zapravo nije problem u samim direktivama nego u manjkavoj implementaciji. Pa naravno treba će vidjeti kako će se stvar dalje razvijati. Komisija obećava nekakve planove za bolju implementaciju zakonodavstva. Naravno, mi ćemo to i dalje pratiti i pokušavati da to bude što bolje, međutim, za sada ono bitno je da su direktive sačuvane. U kampanju u kojoj je sudjelovalo više od 200 organizacija, jednu od glavnih uloga imao je i WWF i njegov zagrebački ured koji se zaštitom zakona koji štite prirodu aktivno bavi od 2014. Najveće nevladine organizacije su se odmah povezale i udružile. Ako nekad imamo nesuglasice, ovo je bila tako velika prijetnja da smo odmah počeli djelovati zajedno, ali smo partnere tražili i u poslovnom sektoru, u gospodarstvu i zapravo smo na neki način iskomunicirali na vrijeme i Europskom parlamentu i znanstvenoj i stručnoj zajednici što znači natura i kakve vrijednosti ona daje zapravo gospodarstvu Europske unije. Prava informacija u pravo vrijeme zaista zlata vrijedi. Prirodu imamo samo jednu i treba ju sačuvati za generacije od kojih smo sadašnjost samo posudili.
Grad Zagreb, provodeći socijalnu politiku i osiguravajući tako dostupnost temeljnih ljudskih potreba, omogućio je legalizaciju svih protupravno izvedenih priključaka na vodoopskrbnu i kanalizacijsku mrežu. Zahtjevi za priključenje mogu se podnijeti najkasnije do 31. prosinca. Jednako tako, grad financira i priključenje svih novih korisnika, a detaljnije možete doznati pozivom na broj 072 500 400. Iskoristite priliku i postanite dio najpotrebnije gradske mreže, sustava vodoopskrbe i odvodnje. Drage pušačice i pušači, mogu ja vas uvjeravati, objašnjavati, ali onako znam da većina vas neće prestati pušiti dok se zbog pušenja ne razbolite. Ali imam ideju. Ajmo skupiti novce za prvi CT uređaj u Hrvatskoj za rano otkrivanje raka pluća. Ako se na vrijeme otkrije, može se izliječiti. Nazovite 060 9006 i donirajte 6 kuna i 25 lipa. Toliko košta 5 cigareta, ali ovih 5 cigareta je dobro za pluća. Javni gradski prijevoz adventskim vikendima u Zagrebu je besplatan. To sigurno već znate, ali nemojte se iznenaditi ako vam se dogodi da ne uspijete do svojeg odredišta doći u očekivanom vremenu i očekivanom rutom. Naime, zbog ogromnog priljeva posjetitelja najvećeg i mnogi će reći najljepšeg adventa do sada, na trenutke je centar toliko krcat da tramvaji ne uspijevaju odvoziti svoje rute, pa se dogodi da, na primjer, zaobilaze trg. Pokazatelj je to ničega drugog doli obaranja rekorda posjećenosti Zagrebačkog adventskog sajma. Rijeke ljudi slijevaju se ulicama centra grada, a prometno rasterećenje gradske jezgre svakako je dijelom postignuto poklanjanjem besplatnog javnog gradskog prijevoza u prvoj zoni sugrađanima i turistima. Petkom od 12 sati sve do nedjelje u ponoć i tako do 8. siječnja 2017. godine. I uspinjača je uključena u taj adventski poklon, pa besplatno vozi sve do ponoći. Zet je priredio i nešto za najmlađe, veseli božićni tramvaj koji vozi starim turističkim tramvajem kroz gradsko središte. Djecu radnim danom od 16 do 19 i vikendima od 10 do 14.30 te ponovno od 16 do 19 zabavljaju djed Božićnjak i njegovi pomagači, a podjele i koji darak. Podsjećamo da danas saznajemo jesmo li obranili titulu najljepšeg božićnog sajma u Europi. Ako je suditi po već spomenutim oborenim rekordima, ta prestižna titula Zagrebu se svakako iznova smiješi. Ugošćujemo sada u našem studiju glasnogovornika ZET-a, gospodina Tomislava Jurića. Dobar dan i dobro nam došli. Lijepi pozdrav vama i svim gledateljima Zagrebačke televizije. Ja se nadam da oni koji nas gledaju sada u reprizi slave zbog obrane ove titule. Ako ne, mi smo, bar kao ZET, dali sve od sebe da aktivno participiramo u ovom predbožičnom vremenu u zagrebačkoj turističkoj ponudi. Da, znači se danas poslijepodne do reprize svakako, znaćemo što će i kako biti. Sutra ćemo se vjerovatno time i malo više baviti. Zet je već podijelio božićne poklone sugrađanima i turistima, dakle svima onima koji posjećuju naš grad od početka manifestacije Advent u Zagrebu, vikendom, petkom od podneva pa sve do ponoći, nedjelje na ponedjeljak. Sve je besplatno, sve je dostupno, uspinjača, tramvaj, autobus. Ja ću reći da smo mi zapravo to realizirali, a da je darovao grad Zagreb, s obzirom da gradonačelnik potpisuje inicijativu grad Zagreb zapravo mogućnosti realizacije. Pa čini mi se da smo ne samo zbog obrane ove laskave titule najboljeg adventskog grada, odnosno programa u Europi, nego zaista ako smo se profilirali, a jesmo, kao toliko poželjna i prepoznatljiva destinacija, bili dužni osigurati više stvari kroz i taj besplatni prijevoz. A to je prije svega smanjenje gužve u zagrebačkom prometnom centru, što smo u onoj mjeri koju smo mogli zaista i učinili. Naravno, i to nas posebno veseli da osobito petkom, subotom i nedjeljom, tamo negdje u poslijepodnevnim, kasnim poslijepodnevnim satima, sve staje, pa i besplatni prijevoz. Neću reći da staje, vozimo samo alternativnim pravcima. Mm-hmm. Drugim riječima, ona dionica od glavnog kolodvora do Trga bana Josipa Jelačića je zakrčena mnoštvom i ljudi, ali i pozitivne energije. Tako da nas to osobito veseli. To jest čar ovoga vremena. Pa onda molimo vaše gledatelje, naše putnike za razumijevanje kada preusmjerimo tramvaj i autobuse, kada to zaista moramo učiniti,
ne samo povodom ovoga događaja, jer to uvijek činimo iz one osobne i prometne sigurnosti. Kako to sad sve funkcionira? U početku je bilo ono možda prvi dan malo problema dok su se svi navikli i vozači s jedne strane i putnici sa druge. Zbunjivalo ih je malo to što je u prvoj zoni, ali prva zona je cijeli grad zapravo. Prva zona zaista je, kada govorimo o ZET-u, jako dugačka, jako velika. Uvijek neka novina izaziva neku zbunjenost, neke poteškoće, neinformiranost. Međutim, mi smo dali sve od sebe da do svakoga doprije upravo ta informacija o besplatnom prijevozu koji započinje u petak popodne i traje sve do ponoći nedjelje. Naravno, uspinjača ima produljeno i radno vrijeme, ali i besplatan prijevoz svakodnevno. Tako da pozivamo u Zagrebačku staru damu bez obzira na doba dana. A što se ovog besplatnog prijevoza tiče, mi smo onima koji su pogriješili, zabunili se, bilo da je tu bilo riječi o našem putniku ili vozaču, ispravili pogrešku, vratili novac onima koji su kartu platili u trenutku kada to nisu trebali. Kakva su iskustva turista? Jel vam se obraćaju, zovu li call centar? Kako se snalaze? Mogu reći da su oni svi ugodno iznenađeni. Dakle, ako govorimo primjerice o veselom božićnom tramvaju, nekako mi je najjednostavnije povući paralelu između ZET-a, iako moram naglasiti da je ZET tek dio zaista ove bogate ponude koje u gradu imamo, prava sitnica. U nekim gradovima Europe cijena karte veselog božićnog tramvaja bila bi, našeg božićnog tramvaja, bila bi jednaka koliko je korištenje javnog WC-a u nekim drugim europskim metropolama, odnosno prijestolnicama. Dakle, ali ne bih htio govoriti tu iz te financijske perspektive. Mi moramo biti svjesni da živimo gdje živimo i da smo te cijene prilagodili koliko smo mi u ZET-u da kako mogli uvjetima jedne naše gospodarske situacije, ne samo u Zagrebu, nego općenito u ovom dijelu Europe, odnosno u ovim zemljama u kojima živimo. Međutim, pozivnica vrijedi, dođite, pogledajte ili nam zovite program Zagrebačke televizije sada, pa ćemo podijeliti 3x2 ulaznice. Tako je, 3x2 ulaznice. Sad ćete vidjeti naše standardne brojeve telefona, režijske na vašim ekranima. Slobodno zovite i cure i dečke u našoj režiji će zapisati vaše podatke, a onda ćete svoje karte podići u onoj kućici koja se nalazi na uglu Praške i Trga Bana Jelačića. Ne možete ju nikako promašiti jer je baš vesela i baš je božićna i nema šanse da prođete pored nje i ne pokupite svoje karte koje ste ovdje osvojili. Bez senfa. Bez senfa, da. I bez kečapa ovaj imali put. Imali ste takvih narudžbi, da. Da. Ali onda smo malo poradili još na ovim natpisima i na ovim informacijskim pločama koje okružuju kućicu. Treba još reći kako vožnje na veselim božićnim tramvajem traje, ovisno o gužvi, između 25 i 30 minuta. Praćena je posebno prilagođenim programom za sve generacije. Dakle, mislim da će tu osmijeh na lice stići i onim starijima, bakama i djedovima, ali i onim našim najmlađim sugrađanima. I kakva je fluktuacija? Dolaze li, voze li se? Kako ste zadovoljni? Preko tjedna nemamo poteškoća. Mm-hmm. Međutim, vikendom se zaista traži, neću reći mjesto, nego vagon više. Mm-hmm. S obzirom na to da zaista imamo ono što je vrlo interesantno, goste koji nikako ne mogu razumjeti hrvatski jezik, jer predstava ipak na hrvatskom jeziku, bez obzira na to, a vjerujem da to nije samo zbog prigodnog dara koji se dobije u tramvaju, izlaze nasmijani i dobro raspoloženi. Ja se nadam da ćemo eto, tu tradicionalnu priredbu provesti bar pričom i u druge krajeve svijeta. Tijekom trajanja manifestacije Advent u Zagrebu započet će i praznici. Počet će školski praznici, oni završavaju tradicionalno oko Božića. Počet će ponovno početkom sljedeće godine, negdje otprilike kad baš i završava Advent u Zagrebu. To će vjerovatno još malo s jedne strane ujutro smanjiti ovoga pritisak na vozila, ali vjerovatno i pojačati u ovim poslijepodnevnim i večernjim satima. S koliko uopće vozila raspolažete? Jeste li spremni upotpuniti ergelu, da ju tako nazovem, ukoliko bude trebalo? Jer sad će se vjerovatno taj broj ljudi ovako i onako povećavati. Pa mi cijelo vrijeme, ako govorimo o našoj uobičajenoj prometnoj mreži, imamo na dispoziciji pričuvne kapacitete koje u prometu uključujemo kada za to postoji potreba i onda kada to, naravno, ti kapaciteti, bilo kadrovski ili oni tehnički, dakle, u smislu vozila, dopuštaju. Naravno da ne možemo zadovoljiti apsolutno očekivanja
milijun ljudi koliko je u gradu i koliko zapravo dnevno treba našu prijevoznu uslugu. Međutim, činimo sve da svi gradski predjeli budu maksimalno povezani koliko to mogu biti. Naravno da uvijek postoje i oni gdje zapravo bi htjeli na neki način od prijevoza više, ali raspolažemo onime čime raspolažemo, a to je komparirajući neke druge gradove zaista velika brojka i kvalifikacija jednih suvremenih prijevoznih sredstava. Činimo sve koliko je u našoj moći, ali moramo biti svjesni da osobito prosinac podrazumijeva i gužve i kašnjenja i prometne čepove, ali to je sastavni dio zapravo naše svakodnevice. Mislim da je potrebno samo onako nekako se svemu tome prilagoditi, doživljavati uz osmijeh u ovom predbožićnom vremenu i da će sve biti puno lakše. ZET stalno pokušava ići korak naprijed i u korak s vremenom i ponekad ispred vremena. Otvorili ste taj call center, kako ste zadovoljni, prošlo je sad neko vrijeme, kako korespondiraju građani sa vama, kako su zadovoljni. Sada govorimo zapravo o integraciji ZET-ovog kontakt centra u pozivni centar Zagrebačkog holdinga. Godina dana je recimo prošla postupno uključivanje naših podružnica i čini mi se da smo napravili upravo ono što smo htjeli. Da li ljudima sjeo taj broj? Da smo tu 24 sata dnevno, bez obzira na dan u godini i da se broj 072 500 400 može nazvati gotovo za sve što u Zagrebu informacijski može biti potrebno u smislu nekakve upravo takve informacijske podrške. Naravno da ima i zalutalih pitanja, ali trudimo se odgovoriti i na ta, preusmjeravajući te pozive na resorne kompetentne adrese, ali dogodila se upravo ta jedna sinergija i jedno zajedništvo naših sugrađana, korisnika naših usluga i vas medija na kraju krajeva iz koje također izvješćujemo dijelom i iz tog centra o svim relevantnim informacijama. Pa sam htjela reći, ta kriva pitanja su na neki način pokazatelji potvrda da se broj dobro uhvatio, pa ga ljudi imaju u uhu, pa ga nazovu neovisno da li je možda baš pitanje direktno za ZET ili... Pa ražalostimo nekad naše sugrađane, odnosno ne sugrađane, nego ljude iz drugih gradova kada im odgovorimo da im ne možemo riješiti problem u Rijeci, Puli ili Zadru zbog odvoza otpada, zbog javnog prijevoza, ali stvorili smo već polako i mrežu sa drugim komunalnim društvima na području Hrvatske. Htjeli, ne htjeli, pa dakle, na neki način komuniciramo i to je jako dobro. Razmjenjujemo iskustva kroz te razgovore. Nevjerojatno je koliko možete dobiti novih podataka koje nakon recimo radnog vremena uz jednu kavu naših kolega završavaju opet nekim novim idejama, pa onda u sljedećoj godini spremamo i neke nove komunikacijske platforme. Spominjući nove ideje, danas sam baš naišla na podatak da je ZET za ovu godinu ambasador alternativnih goriva. To je zapravo jedna pohvala vašoj tvrtci. To znači da se ponašate zeleno, ekološki, da razmišljate u budućnosti, unaprijed. Koliko polažete u ZET-u na taj eko momenat pažnje? Jako puno. Krenuli smo zapravo sa onim biodizelom. Ako se sjećate, još tamo 2007. ili 2008. godine nastavilo se sve uvođenjem plinskih autobusa. Kada smo ih nabavili 60 komanda u tom prvom kontingentu narudžbe od ukupno 214 autobusnih vozila, a onda smo tu praksu primjenjivali i u sljedećim narudžbama. Vjerujem da će i sljedeća godina dovesti isto tako broj vozila koji će biti na plin, ali okrećemo se da kako i pratimo svjetske trendove, pronalasku mogućnosti za neke druge modele prijevoza, hoće li to biti električni ili ne, o tome još prerano govoriti, ali ono što je bitno je da imamo vlastitu punionicu, da prijevozne kapacitete koliko god možemo koristimo uz što manje zagađenja i onog u štetnim emisijama plinova, ali i u onom drugom kada govorimo o samom prometu. Imamo poziv naše gledateljice pa da čujemo pitanje. Dobar dan, želim. Dobar dan. Dobar dan, gospođo, izvolite. Ja bih pitala gospodina Jurića, jel on šta zna za karte ZET-ove, karte za nas penzionere za iduću godinu? Dobro. Za sada nemamo još službeni podatak o tome hoće li se ona ugasiti 31. prosinca ako vrijede do kraja tekuće godine. Međutim, poznavajući socijalnu osjetljivost grada Zagreba, to se nije dogodilo nikada. Ona u tehničkom smislu može biti nevažeća, ali samo u tehničkom. Ako se to dogodi čisto zbog programskih i tehničkih ograničenja, ne vjerujem da će se, kao i prethodnih godina,
mogućnost, mi to kažemo punjenja, ovako kolokvijalno, odnosno produljenja samih karata, moći ostvarivati i tijekom siječnja. Ali prerano je još o tome govoriti, do kraja prosinca još dosta vremena i putem ove televizije i putem ovog broja 072-500-400 vaši gledatelji moći će pravovremenu informaciju dobiti. Imamo još jedan poziv. Dobar dan, želim, izvolite. Dobar dan i vama i vašem gostu. Imam pitanje za vašeg gosta. Zanima me, zna li on kako vozi autobus iz Dupca do Sesveta? Sesvete spadaju u metropolu i zanima me, s tim se naravno gradonačelnik silno hvali kako smo mi metropola i savršeno rješeni, zanima me kako zna li vaš gost kako često vozi autobus iz Dupca do Sesveta? Možete li samo malo konkretnije, gospođo, da li vozi prerijetko ili na što misli? Dakle, jedini prijevoz za Sesvete je linija 212 Dubec Sesvete i vozi svakih 20 minuta tokom cijelog dana. Dakle, i u rush hour i u svako doba. To je premalo, mislite? Prerijetko. Prijevoz koji rješava najveće naselje u Hrvatskoj, a dio je metropole. Dobro. Pretpostavljam da gledateljica misli da to nije dovoljan broj. Mislim svakako da to nije dovoljno, tim više što je autobus koji je uvezen kad je opće sagrađen Dubec bio svakih 10 minuta, što je, mislim, sasvim u redu. Da, ali ako se ne varam, uvodile su se i okolne linije, odnosno alternativne trase i modeli putovanja. Naravno da smo sa voznim redom upoznati, međutim, mi ga uvijek usklađujemo sa ili resornim vijećem gradske četvrti, odnosno u koordinaciji sa gradskim uredom, a vijeće gradske četvrti upravo brine o tome da zadovolji nekako interese stanovnika određenog gradskog područja, pa onda zajednički upućuje onaj zahtjev koji je najprihvatljiviji i za stanovnike jednog, recimo rubnog dijela Sesveta i onog krajnjeg. Dakle, tu treba se dogoditi uvijek nekakav kompromis. Kapaciteti su ograničeni. Prometna mreža zaista se posljednjih godina intenzivno širila i širit će se, vjerujem, i nadalje. Međutim, ne možemo, recimo, skratiti trasu i time dobiti češći polazak autobusa. Međutim, ono što smo zasigurno napravili jesu alternativni rubni nekakvi, reći tangente, autobusnih trasa koje opslužuju to prometno područje. Moja preporuka je uputiti prijedlog Vijeću gradske četvrti koja će ocijeniti je li takav prijedlog u interesu većine stanara na tom dijelu našeg grada ili ne, pa će s takvim prijedlogom, odnosno inicijativom, ići prema gradskom uredu, odnosno ZET-u. To je svojevrsna i preporuka svim našim drugim sugrađankama i sugrađanima ukoliko smatraju da nešto nije u redu sa voznim redom, dakle da se obrate. Tako, ali prva stanica je znači vijeće, vijeće gradske četvrti. Mi smo četvrti. Proteklih godinu ili dvije, nisam ne znam koliko, novih linija ili uvodili ili mijenjali, odnosno radili korekcije upravo na tom području. Kako i upravo bi se, zbog toga. Kako bi se tako izašlo u susret, odnosno udovoljilo većini. Naravno da neka korekcija možda će biti zadovoljavajuća za 1000 sugrađana, 20 njih će time uvjetno rečeno izgubiti. Nažalost, dobro, ne možemo biti uvijek svi napraviti zadovoljni. Idealno za sve. Ali se trudimo i osluškujemo, pa ako postoje potreba, mijenjat će se. Još jedan poziv. Dobar dan, želim. Dan. Dobar dan. Evo ovako, zovem iz okolice Sesveta. Interesira me gospodina Jurića da pitam. Kako je moguće da svaki autobus u Dubcu, recimo, dođe po 5-10 minuta ranije na stajalište, na okretište i kreće normalno? A jedino 272, 271 koji vozi za Jesenovac, Glavnicu, Morarče, on dođe ili minutu do polaska ili kad već treba krenuti. Nikad ranije. Mi smo umirovljenici koji čekamo tamo po 10 minuta. On lijepo pije kavu i lijepo razgovara, tamo sjedi u autobusu i ispunjava svoje obaveze. I ne pušta vas u autobus, to mislite? Jer svi autobusi voze, dođu 5 minuta, 10, on dođe zadnji čas. Svaki puta tako. Dobro. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Da. Evo, 271, 272. Ako je tako svaki puta, nema razloga ne vjerovati. To zapravo govori o voznom vremenu same linije. Što znači da vozač najvjerojatnije nema dovoljno vremena da na tom stajalištu i obavi ono što na kraju svake runde mora obaviti i da još toliko vremena posveti čekanju putnika. Uz dužno poštovanje, ja vas molim
da mi ne zamjerite, govorim vašoj gledateljici, treba imati razumijevanje i prema vozačima. Dakle, oni znatan broj sati, minuta provedu u stresnim situacijama. Njima je ta pauza od 5 minuta na kraju svakog kruga zaista je više nego potrebna. Međutim, ako vozno vrijeme predviđa takav raspored kretanja da vozač ne stigne obaviti i, ajmo reći, one propisane dodatne poslove i vožnju, nažalost, to čekanje za polazak u početnom stajalištu ne mora nužno trajati minutu. Dakle, planiran je voznim redom polazak autobusa, a ne njegov dolazak i čekanje i stajanje na samom stajalištu. Dakle, mislim da tu mora postaviti samo malo razumijevanja. Na kraju smo, imamo još jedno pitanje koje smo primili dakle, u režiji. Gospođa je pitala zašto nema linije do Pisarovine. Ona ne gravitira na našem prometnom području. Dakle, to su autobusne linije, ako govorimo, koje idu sa velikogoričkog područja, odnosno jedan dio kreće sa Savskog mosta. Imamo linije na tom goričkom području u dogovoru sa resornom samoupravom, lokalnom dakako. Meni je drago što se ZET, isto je takva situacija bila i prema Samoboru i prema nekim drugim gradovima, traži kao prijevoznik. Dakle, ipak to nije onako negativna slika kako nekad, nažalost, nekad, nažalost, neopravdano prijevoznici. Imamo sliku. Zaista se trudimo i naše prometno osoblje posebice, ali i mi u pozadini. Dobro, vi se trudite i dalje, to je vaš posao. Naš je da vas koristimo, povremeno grintamo. Ako nešto ne valja, to je opet na neki način naš posao, ali zato svi zajedno sigurna sam da ćemo uživati u besplatnom prijevozu, osobito vikendom, i to će trajati sve do 8. siječnja, ako se ne varam, kad i završava ova manifestacija Advent u Zagrebu. Vozite se, dakle, ostavite svoja vozila doma i što više koristite besplatni javni prijevoz, osobito, dakle, tiče se to vrijeme vikenda, uspinjača svaki dan, cijeli dan, sve do ponoći, pa i vikendom. Koristite, svakako uskočite i u veseli božićni tramvaj. Čuli ste, dobit ćete i neki poklon. Dakle, neće vožnja biti samo takva božićna i vesela. Biće i korisna u tom nekom smislu. Hvala vam lijepo, gospodine Juriću, što ste našli vremena malo doći ovdje kod nas u studio Z1 televizije. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste se družili s nama. Došli smo do kraja. Sutra smo ponovno zajedno u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja. Bye.